U četvrtak u programu televizije Herceg Bosne ne propustite pogledati Dnevnik Plus. Gost Tihomira Šutala je ministar vanjskih i europskih poslova Republike Hrvatske Gordan Grlić Radman. Razgovarat će o političkoj situaciji, odnosima između BiH i Hrvatske, izbornom zakonu i drugim zanimljivim pitanjima. Dnevnik Plus, četvrtak, 29. rujna od 20 sati.